Evanđelski tekst Marko, evanđelist nam donosi u ovom Isusovom pomalo neobičnom i čudnom govoru, govori o udovima, tako nabraja noge, ruke i oko. Volio bi da svoju pozornost usmjerimo na ruke. Kaže ovdje, bolje ti je sakatu ući u život, nego s obje ruke otići u pakao, u oganj neugasivi. Važnost ruku može imati, može dobiti čovjek koliko je to nešto važno, jače će mu to osvijesti. Čovjek koji je na neki način, kome su ruke ili oduzete ili nema funkciju, onda on ima tu, jer to je tako sa svim organima. Mi možemo vidjeti što bi značilo da ne vidim, zatvorim oči i tako uđem u taj svijet sljepoće i onda vidim, otkrije mi se važnost tog dara. Ruke, ljudske ruke kao i naše lice, stalno su gole. One nisu, najčešće nemaju nešto na sebi, gole su, izložene su. I ako pogledamo od početka do kraja ljudski život, možemo uočiti ogromnu važnost ruke, ruku. Kada ulazimo u život, kada nas je majka rodila, jedne ruke su nas primile, liječnika, sestre, medicinske. Primljeni smo u ruke. Već prvi kontakt naš sa vanjskim svijetom poslije rođenja, prvi kontakt je kontakt sa ljudskim rukama. I onda će nakon toga biti majka, ona koja prima dijete u ruke, pa ga doji. Ruke će biti vrlo važno mjesto iskazivanja ljubavi za prve godine našeg života. Kada dijete odrasta, ruke su te koje ga čiste, majčine ili očeve ruke, ili ruke sestre, brata. Preko ruku dolazi njegovanje. Ruke ga hrane. Ruke su me hranile, ruke su me čistile, ruke su me držale, uzimale. U rukama sam i preko ruku i preko zagrljaja najčešće ono doživljavao ono elementarno, onu elementarnu ljudsku prihvaćenost, voljenost. Biće iznimno važan ovaj kontakt rukama za početak života. Tako će djeca koja nisu dovoljno imala tog kontakta rukama, ruke, biti uskraćena za nešto vrlo važno. I pogledamo kasnije koliko od toga mi s rukama, s ovim neobičnim udovima, koliko su nam one važne. Sve važno, evo kad učimo pisati, potrebne su nam ruke. Mi se izražavamo rukom, rukama. I danas ćemo imati jedan naš svijet u kojem nije toliko više ovo područje, samo ovo područje komunikacije, ljudska usta i riječ, ova izgovorena, nego puno više kroz ruke mi komuniciramo. I ja sad kad govorim, kada radim ove geste, upotrebljavam ruke, komuniciram rukama. Isto će biti na području pisanja, novine, ali možda najviše na području naše komunikacije virtualne preko mobitela. Mi smo zamijenili, nego jedan veliki dio se prebacio na ruke. Ne znači da je to posebno loše. Nego govorimo kolika je važnost sada još više istaknuta ruku u modernom svijetu, gdje su ruke te koje stalno komuniciraju. Pogledajte koliko mi prstima dodirujemo tekstove, odnosno slova, i šaljemo poruke. Vidite da su one gotovo prevladale u ovoj komunikaciji. One su jako važne za modernu komunikaciju. Bez ruku čovjek bi danas bio uskraćen za nešto ogromno što se tiče ljudske komunikacije. To vrijedi naravno posebno za osobe koje nemaju sposobnost govora. Oduzmite im ruke, oduzeli ste im sve. Preko ruku oni komuniciraju. Ako pogledamo naš kršćanski život, kako je sve počelo i kako se događa i što se od početka kršćanskog života pa do kraja na svim područjima, onda još više dolazi do izražaja važnost ljudskih ruku.
kada smo bili dovedeni na krštenje, netko nas je držao u rukama. Ruke su te koje su nas držale i svećenik je gestom ruke, ja te krstim u ime Oca i Sina i Duha Svetoga, rukom, kroz ruku je ušla Božja milost. Kroz ruku je izraženo to prihvaćanje Božije u sakramentu krštenja. Idemo dalje, pogledamo ispovijed. Ruke su te, kada možda se to toliko nema kod nas, onaj, ako ćete doći u Međugorje, to još izraženije, gdje svećenici doslovno polažu ruke. Najčešća gesta koja ostaje malo nevidljiva je upravo polaganje ruku. Uvijek u ispovijedi svećenik podiže ruku. Ruke i preko ruke ljudske svećenikove događa se milost ozdravljenja, događa se milost Božjega milosrđa. Ruka je ta kojom svećenik pravi znak križa i čovjeka oslobađa od sile zla. Bolesničko pomazanje. Dobro, to ćemo ostaviti za kraj života. Pričest. Iako smo naučili kao djeca da su nas drugi hranili iz ruke, kada narastemo, sami uzimamo hranu. Biće malo ljudi, osim onih koji su bolesni, koji ne mogu da ih neko hrani. Ali najčešće naše iskustvo je da mi uzimamo sami hranu. Pogledajte ovo kako to nešto čudesno, kako je to potrebno se isto posvijestiti. Svećenik, njegova ruka je, kad su me sve ruke prestale hraniti, jer sam mogu, jedina koja se približuje mojim ustima, to intimnom prostoru, i daje mi hranu. Njegova ruka. I to ne bilo kakvu hranu. Iz njegove ruke, te važnost ruku, primam samoga Boga, primam vječni život, primam milosrđe koje je uosobljeno u hostiji. Koja je to ogromna važnost ruku? Onda, krament ženetbe. Kada u trenutku, kada sklapaju ženetbu mladenci, kada izgovaraju onu privolu, ja uzimam tebe, prije toga imate, uzmite jedno drugo za desnu ruku i onda on jedno drugo ovako uzmu. Ruka kao znak uzimanja, pripadanja jedno drugome, i izražava onu gestu koju kasnije oni govore, ja uzimam tebe. Vidite važnost ruke, kolika je važnost ruke za vrijeme braka, hodanja. Ruka izražava to zajedništvo. I onda svećenički red, zapravo prije toga imamo krizmu. To se ovdje spominje, ovaj duh koji počiva krizma. To je bilo polaganje ruku u svećenikovoj biskupovoj molitvi i onda je ruka mazala. Preko ruke je silazila pomazanje Bogom, duhom na tvoje čelo kada je biskup ili svećenik u ime biskupa uzimao onu krizmu i preko ruke na tvoje čelo silazi pomazanje, silazi Bog u obliku kroz ulje, u simbolu ulja. Svećenički red. Mene kad sam ja bio zaređen, biskup je na moju glavu položio ruke. To je, ruke su one bile koje prenose to apostolsko nasljedstvo, tu milost svećeništva. One su bile položene na glavu. I drugi svećenici su isto tako polagali. Takva važnost ruku za sakramente. I onda bolesničko pomazanje. Opet ulje. Kontakt rukama, doticaj. To će reći kršćanski sav život, cjelokupni, sakramentalni, događa se kroz dodir, kroz ruku. Ona je ta koja je posrednica Božijeg prihvaćanja, kako su nas ono jedan put na početku kroz ovaj roditeljske ruke su bile te koje su nas prihvaćale, njegovale, čistile, prale, tako sada Bog preko svojih službenika, ne samo svećenika, nego preko drugih koji dijele milost, dolazi i dotiče rukom. Ruke su u svim sakramentima one koje hrane, podržavaju život, čiste, oslobađaju, udjeljuju vječni život kroz ruke. Zato će i Euharistija kao vrhunac silaska Boga, kada svećenik izgovara riječi, uzmite i jedite, polaže ruke na darove. Na ruke kao znak silaska, kao simbol stvarni silaska Duha Svetoga. Koja važnost ruku? One su dakle te koje su nas i ovdje prihvatile. Iako
Ako razumijevamo i želimo prihvatiti na ozbiljan način ruke, onda ćemo vidjeti da je to nezamjenjivo. Nezamjenjivo. Kada odlazimo iz svijeta, drži se za ruku. Kao možda kada osoba ne može više ne govoriti. Možda jedini znak one duboke povezanosti i prihvaćanja brige za umrloga držite u ruku. I onda kada duh ode, kao da ruka više nije to, više ni, vidiš da je taj čovjek da nije tu. Ako pogledamo u Isusov život, sve ono što je on činio u svojim gestama, oslobađanja, davanja, dijeljenja, kruha, to je ono što je izraženo u sakramentima. Njegove ruke su bile te koje su dodirivale ljudsko biće. Dodirivale su ono što je bolesno i donosile zdravlje. Njegove su ruke bile te koje su uzimale kruh i lomile ga, dijelile. Njegove su ruke bile te koje su prihvaćale one koje nisu prihvaćeni, koje su drugi odbacili i donosili novi život ruke. Njegove ruke koje i danas kroz Euharistiju, kroz sve sakramente, na jednak način kao nekoć prije 2000 godina dotiču naše bolesne organe, srce, dušu, život i prihvaćaju i ljube. To je ono što je iskazano u rukama. I ovdje vidimo ovo milosrđe Božije, ali jednako tako mi znamo ruke mogu postati, to ovdje zato i kaže, odsjecije ako te navodi na zlo. I ako drugome kroz ruke donosiš zlo, ruke su te koje me mogu isto vrijeme i odbaciti i ne prihvatiti. Ruke su te koje mogu sebi uzimati i drugome ne želiti davati. Ruke su te koje hlapljivo skupljaju za sebe, zato će ovdje biti kritika o bogatašima, baš bogatašima u pravom smislu riječi, novac, materijal, koje uzimaju i ne žele drugome. Zato će ruke biti isto mjesto gdje ulazi i zlo i povrijeđenost kroz druge, one mogu biti dakle udovi zla. I u tome kontekstu Isus govori, ako je to tako, odsjeci, odnosno tamo gdje počinje to zlo, gdje ti vidiš da već počinje pohlepa, neprihvaćanje, odbijanje drugih, guranje, odsjeci u korijenu. Neće niko sjeći udove sebi, ne bi to bilo pametno. Nego ovo je, ima duhovni, odnosno životni smisao, odsjeci nešto u korijenu zlo. Mi ne možemo pobijeti određena zla jer ih odsjećemo grane. Ne idemo do korijena. Se grijeh želi pobijeti, mora vidjeti se gdje je korijen zla, gdje počinje zlo. Ono ne počinje u samom činu grijeha, ono počinje puno prije. Tako će, na primjer, neki teži, ajmo reći, grijesi, prevare bračne ili to. To počne puno, puno prije. Nezadovoljstvo nagomilano, ovako je sa svakim grijehom. Nezadovoljstvo nagomilano, onda nema se vremena, onda požuda, onda neka čovjek taj gleda erotske scene na internetu, nek mu tu provrije, pa onda sve dublje i dublje i malo pomalo dolazi do onoga zla. Vidite kako to počne puno, puno prije. Zato Isus kaže, odsjeci u korijenu i ruke u tom smislu gdje počinješ već griješiti s njima, tu ih odsjeci gdje počinje zlo. Evo sa sviješću da je Božja milost ona koja nas ovdje prihvaća, da su Božje ruke te koje su nas stvorile i koje nas nastavljaju podržavati u životu, sakramentalnom životu, molimo Gospodina da iskusimo njegov doticaj, ruku koji je uvijek ozdravljajući, oslobađajući i donosi mir i da mi budemo one koji će, dakle, svojim rukama drugima donositi iscjeljenje i ozdravljenje i prihvaćanje i ljubav. Amen.